Evo, čast mi je da mogu posalamiti vas sve skupa, a poseban selam upućujem našem predsjedniku, gospodinu Sulejmanu Tijiću. Također, selam upućujem predsjedniku kantonalnog odbora, gospodinu Amiru Fazliću. I također, jedan selam poseban za gospodina Beazita Jašarevića, predsjednika izbornog štaba kantonalnog. Selam mojim kolegama i nadam se ako Bog da i načelnicima koji su stigli ovdje nas podrže u Kalesiji, a poseban selam mojim Kalesijcima koji su došli večeras da podrže sve nas kad je u pitanju predizborna kampanja koju večeras počinjemo ovdje za čitavu Bosnu i Hercegovinu, jer je večeras sa nama gospodin predsjednik Sulejman Tijić. Ja želim da kažem da je Kalesija uvijek bila SDA i to će i ostati. To večeras potvrđujete i vi svojim dolaskom i svakako našim radom na prostoru općine Kalesije. Mi smo to zaslužili, dokazali. Ono sve što je urađeno, malo prije predsjednik govorio, sve što se dešavalo sa općinom Kalesije, moramo da podsjetimo da su mi u socijalističkom vremenu bili posljednja općina u Bosni i Hercegovini. Danas smo negdje u sredini. Moramo također podsjetiti da smo u ratu jedna od najporušenijih općina u Bosni i Hercegovini. Hvala dragom Allahu, zahvaljujući i vama i nama koji stojimo ovdje, danas smo sigurno, ponovo kažem, negdje u sredini. Naš zadatak jeste zajedno sa općinskim vijećem i ovim prelijepim kandidatima koji stoje meni iza leđa, da se izborimo za što veći broj vijećnika, da dobijemo ponovo načelnika i da nastavimo ono graditi, jer u Kalesiji je samo gradila SDA i njeni kandidati. Zato nam je zadatak da ne prekidamo ovaj kontinuitet, da se borimo još za bolju Kalesiju, za bolji život svih građana na prostoru općine Kalesije, a jedino možemo ovo što smo mi do sada uradili i zajedno sa ovim mojim vijećnicima i sa mnom zajedno. Želim da kažem, mi smo se borili i u ovom vremenu, možete to provjeriti gdje god hoćete, da smo jedina općina u Bosni i Hercegovini koja 8 godina ne zna šta je minus u budžetu. Jedina općina u Bosni i Hercegovini. Koja, kad su u pitanju uposlenici, ima platu prvoga, topli obrok prvoga i prevoz prvoga. S obzirom da je ovdje veliki broj privrednika koji također rade i kad su u pitanju tenderi u općini Kalesija, znaju da posle završenog svog posla isti dan imaju pare. Prema tome, to je naš zadatak i to mi želimo nastaviti, da niko ne kaže da smo mu dužni, da nikome ne dugujemo, a da idemo velikim korakom naprijed. Mi ćemo to ostvariti zajedno sa ovim vijećnicima, zajedno sa ovim načelnikom oko Boda i zajedno s vama, da ste mi živi i zdravi do pobjede.